Dobar večer, poštovani gledatelji. Iz sadržaja večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Danas u 16 sati istekao rok za prijavu stranaka i neovisnih kandidata za listopadske izbore. Željana Zovko za našu TV. U Europskom parlamentu zastupam Hrvate. Vlada HNŽ-a demantirala tvrdnje predsjednika sindikata srednjeg obrazovanja Josipa Milića. Darko Horvat, novi je ministar gospodarstva Hrvatske. Sinoć u Mostaru predstavljeno južnoslavensko pitanje. U 16 sati istekao je rok za podnošenje prijava za ovjeru učešća političkih stranaka i neovisnih kandidata na općim izborima u Bosni i Hercegovini, koji će se održati 7. listopada ove godine. Zaključno sa jučerašnjim danom, prijave je dostavilo 27 političkih stranaka i 16 neovisnih kandidata. Potpredsjednik HDZ-a BiH Marinko Čavara, zajedno sa glavnom tajnicom ove stranke Miljanom Glamuzinom, danas je Središnjem izbornom povjerenstvu BiH predao 10.397 potpisa za kandidaturu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i prijavio HDZ kao stranku kandidata za sve razine vlasti na idućim izborima. Prijavili smo se znači za sve razine vlasti gdje je do sad HDZ participirao. Stranka znači koja je došla u svim dosadašnjim izbornim ciklusima bila stranka pobjednica unutar hrvatskog naroda. I evo, po pozicijama koje sad obnašamo pokazuje se jedna okosnica i državne, federalnih, entitetskih vlasti i županijskih vlasti i vjerujem da će tako ostati i nakon ovih listopadskih izbora. Razgovarali smo sa članom izbornog povjerenstva, predsjednicom Irenom i članom gospodinom Šančićem i gospodinom Petrićem o svim problemima s kojima se oni suočavaju u radu izbornog povjerenstva, o izazovima koji su na tom putu bili evo do sad i u narodnom periodu. Ja sam sa strane HDZ-a Bosne i Hercegovine izrazio punu potporu ovoj važnoj demokratskoj instituciji Bosne i Hercegovine. Ukoliko dezavuiramo ili bilo ko pokuša dezavuirati ovakvu instituciju, onda dolazi u pitanje čitav demokratski sustav Bosne i Hercegovine. To ne smijemo raditi, prvenstveno trebamo izgrađivati pravnu državu i demokratske institucije koji su onda garant i gospodarskog rasta i stabilnosti svakog i naroda i svakog stanovnika Bosne i Hercegovine. Pretpostavka Ustavu, da na pozicije gdje Ustav predvidio da budu predstavnici konstitutivnog naroda, odnosno predstavnici Hrvata, bile su pripadnici naroda Hrvata, a izabrali ih neko drugi. I to smo i kroz izborni zakon tražili da se promijeni i tražimo to i buduće. I to je onaj plan A koji želimo realizirati kroz ove izbore, a to je da država Bosna i Hercegovina funkcionira, da omogući da svaki narod ostvaruje svoje prava, isto tako svaki građan. Plan B, ukoliko ne postoji, ne funkcionira pravna država, ukoliko se dođe do znatnog narušavanja prava naroda i prava građana, onda moramo tražiti rješenje kao ozbiljni političari i da vratimo opet u plan A. Mi držimo principijelan stav da svaka stranka koja ostvari pobjedu unutar svog konstitutivnog naroda, a takav je ustroj države, da će biti na neki način partner nama u formiranju vlasti, jer takav je sustav kreiranja vlasti. Nadamo se i očekujemo, učinit ćemo sve da izborni proces potekne demokratski u najboljem mogućem redu, da svaki glas bude prebran onako kako treba i da imamo mogućnost da brzo formiramo vlast nakon listopadskih izbora kako bi stabilizirali stanje i odnose u Bosni i Hercegovini, krenuli europskim i NATO putem i osigurali da svaki stanovnik ove države se ugodno osjeća i da ne traži sudbinu i egzistenciju izvan ove države, nego da bude sretna i da živi u ovoj državi. Gošća ovog tjednog izdanja Talk Showa naše TV Dobar loš zao bila je Željana Zovko. Među ostalim je kazala kako u Europskom parlamentu prije svega zastupa Hrvate, te kako je uvjerena kako građani Bosne i Hercegovine ne žele u Tursku, nego u Europsku uniju. U javnosti je malo poznato kako je Željana Zovko, dok je bila stalna predstavnica BiH pri UNESCO-u, odigrala iznimno veliku ulogu da se Mostarski stari most stavi na listu svjetske baštine. To je bio u stvari vrhunac moje životne karijere i mog jednog životnog projekta da dam nešto svom gradu, a to je upis Starog mosta na listu svjetske baštine, jer vi kao diplomata možete u jednoj zemlji ili jednoj organizaciji uraditi jedan ili dva projekta. Za mene je bio uvrštenje Starog mosta jedan od najznačajnijih projekata i cilj onoga što sam činila u Republici Francuskoj. A nakon toga se desio i upis Višegradskog mosta. Mnogi zaboravljaju da smo i tada upisali Višegradski most nakon 2 godine na listu svjetske baštine. Tako da su 2 mosta obilježili moju karijeru kao veleposlanica.
Zovko je u Europski parlament ušla 2016. godine u skladu s procedurom tog tijela, a nakon što su parlament napustili Andrej Plenković i Ivo Stier, koji su preuzeli dužnosti u hrvatskoj vladi. Bili ste doista posljednjih godina, godina i pol dana izloženi žestokim napadima, prije svega od medija, čija je centrala u Sarajevu, pa eto od Al Jazeere do portala. Znali su napisati da ste godinama plaćani od strane države koju danas nazivate Frankensteinskom. Jeste li kad izjavili nešto tako? Da, jesam. Ja sam rekla da je u stvari Ustav koji je donesen i način funkcioniranja ove države nije onakav kakav bi trebao biti za... I to je nešto što za jedan normalan život i toga smo svi svjesni. Sve ono što ja govorim, to je samo artikulacija svega onoga što mi svakodnevno smo živjeli u ovoj zemlji. Ali taj glas kad se čuje u Europskom parlamentu, kad se čuje tačno onda gdje neke možda i zaboli zašto se istina prenosi, onda možda dožive na neki drugi način. Mislim da istina treba da izađe i da se konačno rješenje počne tražiti kako ovu zemlju napraviti da bude funkcionalna i da bude po mjeri svakog čovjeka i naroda. Iznenađena je napadima medija. Malo me je zapanjilo jer u vremenima kad sam bila slavljena i hvaljena kao jedna od veleposlanica koja je bila primjer i uzor svim drugima, očekivala sam da se u ovakvim kampanjama osvrnu i na neke druge aspekte mog rada i da apsolutno analiziraju sve ono što govorim i radim u Europskom parlamentu i tom analizom bi došli do toga da nemaju boljeg zagovornika u Europskoj uniji od mene. Zovko je odgovorila i na pitanje Marija Vrankića čije interese u Europskom parlamentu zastupa. Pa prije svega svakog Hrvata. Znači, ja sam predstavnica Hrvata i svi onih Hrvata koji su prvo birali me. Kao zastupnik vi idete na izbore tražeći glasove onih koji će vas birati, koji će vam dati glas i predstavljate svoj izborni plan i program. To je nešto isto o čemu se mediji trebaju više informirati kada rade ove napade, jer ja sam odgovorna svom izbornom tijelu za provedbu svog tog programa i ono što radi mislim da apsolutno je na tom tragu. A interese i Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine koja je u našem izbornom programu da što prije uđe u Europsku uniju i da bude jedna punopravna članica, sigurna članica i faktor mira i stabilnosti kako bi Hrvatska na svojim granicama ne bi imala nemir. U tom smislu kazala je puno je radila da se Amerika što više uključi u rješavanje problema u BiH. Što se tiče ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, upozorila je kako Europska unija ne želi uvoziti nestabilnost i da je članstvo na dobrovoljnoj osnovi. Koliko političari u Bosni i Hercegovini ne žele da narodi idu ka Europskoj uniji. Europska unija ne može ništa učiniti da se to desi. Zbog toga je konstantno pozivanje na ispunjavanje svih onih obaveza koje stoje u ovom acquis communautaire i u svim onim zahtjevima iz Europske unije. Sve to za dobro građana Bosne i Hercegovine, ali ono što Europa može učiniti ukoliko vidi da ovdje ljudi stvarno ne žele da idu ka Europskoj uniji, to je da pojača sigurnost na svojim granicama. Mi možemo dobiti ovdje pojačanu sigurnost što će se desiti sada zbog ovog migrantskog vala i pojačane zahtjeve gdje ćete imati jedan prostor u izolaciji. Zovko se osvrnula i na Erdoganov posjet u BiH, kazavši kako je mišljenja da niko iz Bosne i Hercegovine ne želi ići k Turskoj, nego da svi žele ići ka Europskoj uniji. Skoro dva mjeseca prošla su od kako su propali pregovori vlade Hercegovačko-neretvanske županije s jedne i neovisnog sindikata zdravstvenih djelatnika HNŽ-a i sindikata djelatnika sveučilišne kliničke bolnice Mostar s druge strane. Od tada do danas nije se dogodilo ništa vrijedno spomena. A baš to bio je povod da predstavnici ova dva sindikata sazovu konferenciju za medije s koje izvještava Dajana Jurgić. Idućeg tjedna radnici u zdravstvu u Hercegovačko-neretvanskoj županiji stupit će u generalni štrajk ukoliko ne dobiju nikakav odgovor od Ministarstva zdravstva i vlade HNŽ-a. Najavljeno je na današnjoj konferenciji za novinare
neovisnog strukovnog sindikata djelatnika zaposlenih u zdravstvu HNŽ-a. Ako u najkraćem roku ne započnu pregovore i ponudi rješenje, sindikat će biti prisiljen započeti proceduru za organizovanje generalnog štrajka. Pozivamo na razum i nadamo se prijedlogu vlade koji će biti prihvaćen od nezavisnog sindikata. Naši minimalni zahtjevi su ugovori na godinu dana, povećanje koeficijenta za 0,20 i satnica 2,30. Rok za dogovor između sindikata i vlade bio je 45 dana, međutim od vlade u tom razdoblju nisu dobili nikakvu ponudu, niti informacije o aktivnostima vezanim za rješavanje njihovih problema. Mi smo izvarani od strane baš ministra Gorana Vcence, izvarani, nije nam dozvolio da dalje nastavimo, a tu se u to 45 dana vjerski praznici, praznik je bio, pa tako da i to bio neki onaj zastoj. I dalje nismo ništa dobili nikakvu informaciju. Zadnje što smo dobili od ministarstva je da je odluka vlade da će oni postupiti po zakonu o radu, tačka 139 stav 3, a to se odnosi na arbitražu. Nikakvog odgovora od tada mi nemamo. Mi smo kraj mjeseca aprila uputili pismeni zahtjev za sastanak sa premijerom Hercegom. Do danas isto tako nismo dobili odgovor i čekajući na taj odgovor, to što su skoro puna dva mjeseca, naši članovi sindikata su itekako nezadovoljni rješavanjem i brzinom rješavanja ove problematike, pogotovo na način što smo krenuli u pregovarački proces puno prije od pregovaračkog procesa sindikata ljekara, a oni su taj proces okončali. Na današnjoj konferenciji je istaknuto kako liječnici jesu nositelji zdravstva, ali i kako liječnika ima oko 800, a ostalih radnika uposlenih u zdravstvu oko 3200. Iz sindikata još poručuju kako do danas nisu dostigli zakonski minimum satnice i minimum minimalne plaće. A vlada Hercegovačko-neretvanske županije reagirala je danas na jučerašnju izjavu Josipa Milića, predsjednika sindikata srednjih škola HNŽ-a, kako je županijski premijer Nevenko Herceg povećao proračun svog ureda za 400%, a vlada prošlogodišnji suficit od 14 milijuna maraka podijelila kumovima i prijateljima. Zatečeni količinom izrečenih neistina i paušalnih ocjena o radu vlade HNŽ-a koje je na jučerašnjoj preskonferenciji izrekao Josip Milić, predsjednik sindikata srednjih škola HNŽ-a, cjelokupnu javnost želimo upoznati s istinom i stvarnim činjenicama. Kada su u pitanju materijalni troškovi, istina je kako zajednički materijalni troškovi cijele vlade, a ne ureda predsjednika, iznose 4.059.680 konvertibilnih maraka. Najveći dio toga iznosa, odnosno 2.200.000 konvertibilnih maraka, namijenjeno je za isplatu plaća 150 vježbenika, a ostatak za grantove drugim razinama vlasti, te redovite potrebe poslovanja tijela županijske uprave. Suficit kao konkretan rezultat rada i koji je ostvaren prvi put u mandatu ove vlade u iznosu od oko 8 milijuna maraka je najvećim dijelom dodijeljen općinama za njihove razvojno-socijalne programe, infrastrukturne, komunalne i druge značajne projekte, potom visokoškolskim i znanstvenim ustanovama, te zdravstvenim ustanovama i staračkim domovima, kulturnim i športskim institucijama, gospodarstvu, poljoprivredi i turizmu, a dio sredstava usmjeren je i za izmirenje obveza za izvršne sudske presude. O radu vlade nedavno se koncem veljače 2018. godine u prigodi potpisivanja kolektivnog ugovora za djelatnost srednjoškolskog odgoja i obrazovanja vrlo pohvalno izrazio i sam Milić, kazavši da smo potpuno i sasvim iskreno zadovoljni s radom vlade i predsjednika i našeg ministra i nemamo što drugo reći nego svaka im čast. Unatoč neistinitim tvrdnjama i podmetanjima, vlada je i dalje, kao i do sada, spremna za dijalog i rješavanje otvorenih pitanja razgovorom, svjesna kako je to jedini put do zajedničkog iznalaženja održivih rješenja.
A u Širokom Brijegu priličana je javna debata o ulozi lokalne zajednice u procesu pristupanja Europskoj uniji. Debate se održavaju u okviru projekta Lokalna zajednica preuzima inicijativu. Sudionici su imali priliku razgovarati o javno-privatnom partnerstvu te rješavanju pitanja i podršci nevladinom sektoru kroz EU fondove. Marlena Knezović. Debata u Širokom Brijegu okupila je brojne poduzetnike, predstavnike gradskih vlasti, javnih poduzeća, civilnog društva kao i mnoge druge. Cilj debate je razgovarati s građanima, s predstavnicima civilnog društva i s lokalnom upravom. Danas smo u Širokom Brijegu kako bi razgovarali ne samo s ljudima poslovne zajednice nego i s običnim ljudima. Želimo čuti njihove zabrinutosti te da ih mi iz prve ruke informiramo o procesu europskih integracija. Zašto? Razlog je jednostavan, zato što proces europskih integracija nije nešto što je u rukama političkih elita koje sjede u Sarajevu, Mostaru i Banja Luci, nego on pripada svima. Iskustva u procesima pridruživanja Europskoj uniji prenijeli su predstavnici iz Hrvatske i Poljske. Mi prenosimo naše osobno hrvatsko iskustvo iz hrvatskog pristupnih pregovora. Pokušat ćemo danas razgovarati o prednostima i izazovima članstva, gdje je Hrvatska dobro svoj posao odradila, gdje smo se suočili sa i greškama koje se nadamo da naši susjedi neće ponoviti. Jedno od njih svakako je i u širokim, velikim, ekstenzivnim komunikacijama sa lokalnom samoupravom. Proces pregovora, koji će, ja se iskreno nadam, i vama uslijediti vrlo brzo, je proces u kojem treba uz politiku i parlament sudjelovati i jedinice lokalne samouprave i poslovni biznis sektor i organizacije civilnog društva. Mi smo imali donekle lakši put u Europsku uniju s obzirom da se radi o jedinstvenoj zemlji. Tako smo imali jedinstvenu administraciju. Naš put u uniju se temelji upravo na osnaživanju i izgradnji kapaciteta najnižih administrativnih jedinica vlasti. Ponosni smo koliko su snažne naše lokalne zajednice i lokalna uprava. To čak i predstavlja model po kojem se trebaju razvijati lokalne uprave. Jedan od instrumenata lokalnog ekonomskog razvoja je poslovni inkubator, kojeg su prepoznali i međunarodni donatori i koji ostvaruje jako dobre poslovne rezultate. Mi u Intera Tehnološkom parku u Mostaru imamo 30 startupa u tom poslovnom inkubatoru, gdje se jako dobro razvija ta startup scena i gdje oni znači dobivaju mogućnost da uz našu podršku, znači i ohrabrenje, pokreću svoje biznise. I evo mogu da kažem da za 3 godine od kad postoji intenzivno radi poslovni inkubator je kreirano 120 novih radnih mjesta i kreirano je 30 startupa. Znači, to je značajan broj samim tim što su to sve mladi ljudi koji su pri kraju svojih studija ili su stvari malo uzrelijoj dobi ljudi koji su rekli sada mi hoćemo da radimo za sebe. Nakon debate organiziran je informativno-edukacijski sajam na kojem su izlagali predstavnici projekata koje financira Europska unija i drugi donatori, a koji direktno doprinose ekonomskom i održivom razvoju lokalnih zajednica. U okviru projekta Lokalna zajednica preuzima inicijativu koju je pokrenuo Ured specijalnog predstavnika Europske unije u BiH, održat će 15 ovakvih debata. Iduća debata bit će u Stocu. Hrvatski sabor je većinom od 77 glasova zastupnika potvrdio imenovanje Darka Horvata za novog ministra gospodarstva, dok je aktualni ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić istim brojem glasova imenovan potpredsjednikom Hrvatske vlade. Nakon smjene ministrice gospodarstva, poduzetništva i obrta te potpredsjednice vlade Martine Dalić zbog afere Hotmail, na njezino ministarsko mjesto imenovan je iz redova HDZ-a Darko Horvat, a ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić, također član HDZ-a, obnašat će funkciju potpredsjednika vlade. Tomislava Tolušića kao potpredsjednika vlade podržalo je 77 zastupnika u Saboru, dok ih je 8 bilo protiv. Za Darka Horvata na mjestu ministra gospodarstva glasovalo je 77 zastupnika, a 11 zastupnika je bilo protiv. Predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković prihvatio je ostavku ministrice i potpredsjednice vlade Martine Dalić nakon što je u javnost procurila njezina korespondencija elektroničkom poštom sa sukreatorima zakona o izvanrednoj upravi poznato kao Lex Agrokor, jer su iste osobe kasnije zaradile milijunske iznose tijekom svoje uključenosti u proces restrukturiranja najvećeg hrvatskog koncerna Agrokor. Južnoslavensko pitanje, to je naziv kapitalnog dijela Ive Pilara, hrvatskog publiciste i političara,
čija se knjiga smatra jednom od najvažnijih u hrvatskoj povijesti 20. stoljeća. Sinoć je u Mostaru predstavljeno njezino pretiskano izdanje. Pomalo zaboravljeni i eruditi, možemo slobodno reći, hrvatski domoljub kraja 19. i početka 20. stoljeća, u ovoj knjizi koja je prvi put izašla 1917. i to pod pseudonimom, bavi se zbivanjima takozvanih južoslavenskih zemalja koje je u dobroj mjeri obišao i upoznao. Knjigu na hrvatski jezik prevodi Fedor Pucek, a objavilo je Matica Hrvatska 43. Pretisak prvog hrvatskog izdanja objavljen je 91. u Varaždinu. Organizatori sinoćne promocije su Odjel za drugi svjetski i domovinski rat Hrvatskog narodnog sabora te Središte Hrvatskog svjetskog kongresa za istraživanje posljedica totalitarizama u BiH. Ivo Pilar jeste u ovome volumioznom dijelu koji ima 414 stranica, 9 poglavlja, također razmatrao povijest Balkana, povijest Bosne i Hercegovine, povijest hrvatskih zemalja, povijest srpske zemlje, a isto tako ponudio je neka rješenja za federalizaciju monarhije kako bi osigurao zapravo položaj južnoslavenskih naroda optimalnijim nego što je bio. Pilar je tražio novo hrvatsko europejstvo i upozoravao na nadolazeće jugoslavenske zajednice koje su se pokazale istinite. Zapanjuje njezina aktualnost i nakon 100 godina. Ta knjiga je isto posebna po tome što je 20% knjige samo popis taksativne literature. Još ni jedno od tih teza njegovih utemeljeni na literaturi i znanstvenim dokazima niko nije opovrgao. Naravno, moramo sagledati to da je knjiga nastala za Austro-Ugarske, tako da je njegov pogled i za Austro-Ugarske i da neke od stvari koje se nalaze u knjizi je jednostavno pregazilo vrijeme, to je ipak 100 godina. Ali što je osnovno? On je tu dao analizu onog što nas zanima, naroda koji žive na ovom području i vjerskih konfesija, znači i katoličke i muslimanske i pravoslavne, i dao je analizu na temelju povijesnih činjenica ko i kakve ima pretenzije i ko se kako ponašao. Iz toga možete točno predvidjeti kako će se neko ponašati sutra. I apsurd je kad pročitate tu knjigu da vidite da neki nastupi, neovisno da li se to događa evo, u Bosni i Hercegovini ili u Hrvatskoj, pa i u parlamentima, da praktično imate iste rečenice, recimo u Hrvatskoj smo imali, kao što je on naveo u knjizi, za vrijeme Kuena, to je kraj 19. stoljeća, znači ne početak 20. kraj 19. da neki zastupnici sad upotrebljavaju iste. Znači u te tri rečenice što ovaj zastupnik rekao, možda su dvije riječi različite. Suvremenom čitatelju Pilarova knjiga također je zanimljiva zato jer hrvatsko-srpske odnose prelama kroz pogled Bosne i Hercegovine, koju je autor smatrao ključem nacionalnih odnosa. On je rekao da je jedan od ključnih problema, odnosno da je suština problema južnoslavenske zemalja Bosna i Hercegovina. Mi smo sad svjedoci da se, nažalost, te neke stvari isto tako vidimo da je nešto što tu treba riješiti, nešto što je bitno da bi se riješilo cijelo ovo područje. Ivo Pilar je 33. pronađen mrtav u stanu u nikada do kraja razjašnjenim okolnostima. Njegove radove nije voljela ni austro-ugarska vlast, kao ni obje jugoslavenske. Ovo dijelo udžbeničke vrijednosti je preporuka za stjecanje temeljnih znanja o povijesti hrvatsko-srpskih odnosa i budućih orijentacija. Posuško Lito postalo je brend posuđa. Radi se o manifestaciji u okviru koje se svake godine održava mnoštvo kulturno-zabavnih i sportskih događaja. Iznimka neće biti ni ova godina, a ovogodišnje izdanje Posuškog Lita započinje 30. svibnja, obilježavanjem dana branitelja Posuške općine. Dejan Perić. Tijekom 3 mjeseca posjetitelji će uživati u brojnim predstavama, izložbama, promocijama, koncertima i sportskim događajima. Općina Posušje posljednjih je godina uspjela oko sebe okupiti brojne kulturne institucije, društva i ustanove koji su bili spremni dati svoj obol u kreiranju programa manifestacije i unapređenju kulture. Ove godine, Posuško Lito 2018. godina, smo pomjerili malo ranije kreće sa 30. svibnja, ujedno kreće i Dan branitelja, od prošle godine službeno Dan branitelja proglašen u općini Posušje, tako da na taj način i neku simboliku cijeloj toj priči dajemo, jer smatramo da nije bilo branitelja, da ne bi se mogli ni održavati ni Posuško Lito i dosta ostalih stvari. U sljedećih 5 mjeseci Posušje, zahvaljujući manifestaciji Posuško Lito i njeznom zbilja obimnom programu, postaje kulturno, sportsko
i zabavno središte Hercegovine, pa usudio bi se reći i šire, sa svojim vrlo izrazito sadržajnim programom. Vrhunac manifestacije predviđen je za mjesec kolovoz, kada su na rasporedu i peti jubilarni festival klapske pjesme, kada imamo koncert Divljih jagoda i tribut benda Bijelog dugmeta. U kreiranju programa uključen je i veliki broj mladih, čija će kreativnost i umjetničko izražavanje doći do izražaja. Pružena im je prilika za afirmaciju u bilo kojem vidu kulture, zabave i sporta. Jedan od značajnijih događaja tokom posličkog lita je festival klapske pisme. Ovaj projekt već petu godinu za redan ima cilj promovirati klapsku pismu kao oblik povezivanja hrvatskog i ostalih naroda kroz tradicionalni glazbeni izričaja te očuvanje hrvatskog identiteta u Bosni i Hercegovini. Festival se tokom prethodne 4 godine odvijao u 2 večeri. Zbog velike zainteresiranosti ove godine primoran se organizirati u 3 večeri. Termini održavanja bit će 3., 4. i 5. kolovoza. Svake godine Posuško Lito ima sve bogatiji, raznovrsniji i kvalitetniji sadržaj gdje zaista svatko može pronaći nešto za sebe. Ja ću se kratko osvrnuti na jedan od prvih događaja u Posuškom Litu koji će izvesti najmlađi građani ove općine. To su polaznici glazbenog vrtića Posušje. Oni su ove godine za vas pripremili glazbeno-scensku priču Crvenkapica u glazbenoj šumi. Dakle, svima poznata Crvenkapica ovaj put nije u običnoj šumi, nego ide kroz glazbenu šumu u posjetu svoje baki. Ova manifestacija čuva narodnu tradiciju, kulturu i stare običaje, te uspomene i sjećanja na hrvatske branitelje, a nastali su i neki novi projekti koji su u kratkome vremenu postali prepoznatljivi, kako unutar, tako i izvan granica Bosne i Hercegovine. Ne mogu ni samo vjerovati da jurišamo na 9. Posuški grb iz granica. Davne 2010. kad smo počeli, startali smo sa jednim danom. Bilo je tu nekih 170 natjecatelja i sa 7 disciplina, a evo kroz godine igre su prerasle u 2 dana. Bilo je nemoguće to završiti na jednom danu. Broj natjecatelja je iz godine u godinu rastao. Tako da evo ovih godina negdje se vrti ta cifra oko 500 natjecatelja, čak jedne godine i oko 600. Kada uzmete u obzir da se neki natjecatelji natječu u 2 ili više disciplina, onda uistinu imate jednu zavidnu cifru. Da je Posuško Lito pravi mamac za posjetitelje, dokazuju prošlogodišnje brojke koje govore da je manifestaciju posjetilo oko 60.000 ljudi. Brojka je to koje se ne bi postidjeli ni puno veći gradovi od onoga podno Radovnja. Slijedi pregled sportskih vijesti koje je pripremio urednik naše sportske rubrike Marin Sutan. Dobro večer, poštovani gledatelji. Nakon prve povijesne titule, košarkaši Zrinskog organizirali su slavlje za sve ljubitelje ovog kluba. Naravno, tamo je bila i naša ekipa. Mostarska šetnica sinoć je bila premala da primi sve koji su došli pozdraviti igrače Zrinskog i s njima proslaviti osvajanje naslova košarkaškog prvaka Bosne i Hercegovine. Deja vu grupa se pobrinula za dobru atmosferu, a slavlje je bilo tim slađe što je Zrinskom ovo bio prvi osvojeni naslov u povijesti. U 4 utakmice finala Mostarci su se lavovski borili i prekinuli višegodišnju dominaciju ekipe Igokeje. Povijesni uspjeh koji ruku na srce uoči početka sezone nitko nije očekivao. Mi smo dobro igrali cijelu sezonu, bili konstantni, znali smo i gubiti, ali smo u principu bili dobri stalno na istom nivou pobjeda. I ovu ligu za prvaka smo bili dobri, mi smo je znači pobjedili 5 puta. I ako ste pratili zadnju utakmicu, vidjeli ste da njih hvata malo strah i panika. Oni su još uvijek jača i kvalitetnija ekipa od nas. Ali smo mi to anulirali našom željom, našom voljom, našem tijenju da konačno ovaj naslov donesemo u Mostaru. Ja sam uopće spominjao naslov na početku sezone kad se sklapala ova sjajna ekipa. Bilo je tu mnogo ozljeda, ali trener Vlašić je znao odabrati najbolje igrače u najboljim trenucima. Naravno da se nije spominjao naslov. Treba biti iskren, cilj je bio finale i to zato da uđemo opet u oba dva ligu, za koju mislim da nam puno znači. Ozljede su u velikom mjeri predodredile našu ekipu.
puno toga smo promijenili. Promijenili smo koncept igre, fizionomiju. I na kraju ispalo da je to bio jako dobar miks i igrača, i taktike, i trenera. I na kraju trener je bio taj koji na kraju sve tu uspio uklopiti i dovesti nas do cilja. Sezona je bila toliko dobra da ostaje i malo žala što je završila. Ne mogu vjerovati da nema više utakmica, da smo došli do kraja. Na najljepši način, svi smo zadovoljni, oduševljeni na neki način i eto kaže, ono, stvarno sam sretan i najviše zbog dečki jer su ostali stvarno ono što se kaže srce na terenu. Cijelu sezonu bilo je teško, ali Zrinski kada pobjedi Gokeju 5 puta, onda ne može niko reći da nije zasluženo svoje naslov. Apsolutno da je i zasluženo i da smo cijelo vrijeme vodili, cijelo vrijeme bili prvi i mogu samo isto tako čestitati Gokeju na fair i sportskoj seriji jednoj koju smo imali na jednoj viteškoj pravoj borbi. Gdje smo mi ove godine bili uspješni i mislim zasluženo osvojili. Unatoč neprospavane noći i slavlja, emocije zbog osvajanja naslova kod igrača se još nisu slegle. Pa ništa, sigurno da je neka, po meni, lično najlepša sezona u karijeri. Sad, što se tiče ovog nekog osjeća, ja mi za toga još nešto nismo svjesni, jer realno sad nešto se još to... Nije to možda došlo još na neku naplu, tek treba da ubiramo to neke plodove ovog rezultata. Mnogo mi je drago zbog Maka, kao što sam već rekao, stvarno mi je ovo najlepša sezona u karijeri i stekao sam mnogo nekih prijatelja. Završava se ova epizoda, sad da li će se nastaviti vidjet ćemo, ali bilo mi je prelepo. Vas dvojica 40 poena u jednoj utakmici nije loše. Pa ne mogu, nećemo se žaliti sigurno. To je posao kad doprinosi velike i prvom naslovu klubu povijesti, tako da ne moram opisati koji je zapravo ovo osjećaj, koji je već od jučer i koji još traje. Možda nisu li svjesni još šta smo napravili, kažem ono što sam jučer govorio. Nadam se da će to donijeti neki pomak u Mostaru što se tiče košarke. O napretku košarke u Mostaru ne treba govoriti u futuru. Sezona koja je iza nas vratila je košarku u grad na Neretvi. Tijekom sezone dvorana je bila puna, u doigravanju i prepuna. Nakon osvojenog naslova, nitko ne sumnja da će naredne sezone biti isto, ako ne i bolje. Nakon završetka rukometne Premier lige, ostao nam je još Final Four. On se igra ovog vikenda u Banja Luci, a već se znaju i polufinalni parovi. Domaćin Borac igra protiv Zrinskog, a još se sastaju Bosta, Centrotrans i Konjuh. Rukometaši Zrinskog i Borca vodili su borbu za treće mjesto u domaćem prvenstvu, ali su Mostarci na kraju došli do te pozicije koja im je najbolja u povijesti. Ja kao predsjednik uprave ne mogu biti nezadovoljan, jer očekivanja koja smo postavili prije godinu dana bila su da se jednostavno primakne u top 4, a evo mi smo zauzeli treću poziciju. Zrinski je već znao pobeđivati u Banja Luci, tako da se nadaju i novoj pobjedi. Ulog je veliki, ali Mostarci znaju kako je osvojiti kup, tako da s velikim samopouzdanjem idu u Banja Luku. Vraćaju nam se, nakon dugo vremena vratio nam se Džeba, nakon kratke povrede vratio je se i Kožu. Nažalost, gore idemo opet bez par igrača. Bošković koji je dugo već povrijeđen, Doko povreda ramena, Grgić povreda Ahilove i nažalost i Kordić koji nam je na desnom beku ljevak uz Pavlovića, znači prvi ljevak. Tako da smo sada na toj poziciji, igramo sa dešnjakom. I evo ga, nakon te duge i teške sezone dolazi Final Four kupa u Banja Luci. Žrijeb nas, nažalost, nije mazio, izvukli smo domaćina, ali ako želimo osvojiti taj trofej, mislim da je svejedno koga izvučeš, svakako moraš ga dobiti u finalu. Unatoč izostancima nekolicine igrača, Zrinski ima mladu i perspektivnu momčad, željnu trofeja. Posljednje utakmice za svoj klub odigraće Filip Vistorop, koji ovog ljeta seli u PPD Zagreb. Naravno, to nam je veliko zadovoljstvo igrati. Ždrijeb nas nije pomazio, Borac nas zapao u polufinalu. Idemo gore pokazati šta možemo i siguran sam da ću s ovom ekipom podignuti još jedan trofej kao i prošle godine. Momčad se zahvalila Vistoropu na svemu što je uradio za klub na zadnjoj utakmici u prvenstvu, a Zrinski želi po drugi put uzeti kup.
Rijetko koja škola se može pohvaliti kako su njeni učenici postali velike sportske zvijezde. U Arena Sport centru Srednja prometna škola organizirala je lijep događaj na koji su došli njihovi bivši učenici. Dovoljno je nabrojati imena poput Vedrana Princa, Zvonimira Kožulja, Pere Stojkića i Vedrana Delića koji su se s ponosom prisjetili dijela svog života koji su proveli u srednjoj prometnoj školi. Zbog privatnih obaveza kapetan nogometaša Zrinskog nije bio tu, dok su svi ostali došli i uljepšali dan srednjoškolcima. Pa evo, sigurno uz njihovu pomoć, uz pomoć ravnatelja škole i razrednice, mislim, drugčije ne može. Stvarno su popuštali, imali su stvarno razumijevanja i evo, na kraju ispadne neke dobre stvari. Mogu nekad neko ne završi školu, ne napravi karijeru. Evo, meni se potrefilo stvarno da sam napravio karijeru, da se isplatilo žrtvo. I Vedran Delić, koji je ponovno dobio poziv u reprezentaciju Bosne i Hercegovine, prisjetio se trenutaka u školi. Nije mu bilo lako stizati sve obaveze, ali je uspio. Bilo je mnogo teško, zato i kao mladi igrač ušao sam rano u Premier ligu rukometnu, prvi tim Zrinskog, pa i reprezentacija juniorska, seniorska. Jednostavno nije bilo lako, ali mislim da mogu se zahvaliti ovom prilikom i svojoj srednjoj prometnoj školi i svim profesorima koji su mi uvijek omogućavali da izađem i da odem, odigram i utakmicu i trening, da nikad nisu imali prema tome loše mišljenje. Kristijan Stanić i Lana Jarak mladi su i talentirani sportaši koji se nadaju velikim karijerama. Ponosna sam što sam i ja dio sada te škole koji su i ovi igrači prije bili. I eto, drago mi je da će ih možda naslijediti u nekom takvom sportu ili slično. Pa jeste, veliko mi je zadovoljstvo vidjeti Tore Zvonimira Kožula i mnoge igrače koji su završili školu. I nadam se da ću ja jednog dana završiti školu i da ću se prići što nevako da sam išao u školu. Često sportaši znaju spominjati trenere ili profesore tjelesnog odgoja koji su im pomogli u građenju kao sportašu. Tako je sigurno i gospodin Šapina dio karijere svih ovih sportaša. Imali su izuzetne rezultate prilikom testiranja motoričke sposobnosti. Pa i inače, dok su ušli u školu, odmah su ulazili u prvu ekipu, bili su graditelji igre. O svemu, svakom od njih, znam dosta toga, zaista i pratim. Vedrana Princa znam čak i kao, kad je dolazio kao dječak, izuzetno baratao loptom, tako da... Za svakoga bi mogao, Vedran Delić je veoma svestran, kako god loptu mi mu dali, lopticu, on je isti u stolnom tenisu, odbojka, košarka. Mnogo mladih je došlo uslikati se i sudjelovati u nagradnoj igri, a dobili su i lopte i šalove svih klubova i sportske obitelji Zrinski. Na kraju se i ravnatelj škole prigodnim poklonima zahvalio svojim bivšim učenicima. 14. međunarodni turnir u boksu za mlade održat će se ovog vikenda u Mostaru, a okupit će natjecatelje iz Mađarske, Italije, Rusije, Makedonije, Crne Gore, Slovenije, Norveške, Srbije i naravno Bosne i Hercegovine. Smatram zaista da će biti kvalitetan boks, stoga pozivam sve ljubitelje boksa, sporta, prijatelje da dođu, da... Mislim da će uživati u boksu u Sjevernom Lovru. Ali radi se uglavnom o momcima od 17-18 godina koji trebaju za kratak period da pređu u seniorsku konkurenciju. Tako da ove godine učestvuju momci 2001. godinište. Turnir treba da dođe u Mostar, da bude jedna od vodećih manifestacija i da Mostar bude domaćin i da se praktično ne bi trebalo dogoditi više da se gasi, nego da bude da ostane neka tradicija. Tako da je to jedna kratka, lijepa priča o turniru i o boksnom klubu Mostar, koji sigurno zaslužuje ovakvu jednu manifestaciju. Bilo bi to sve od sporta za večeras. Lijep pozdrav. Hvala ti, Marine. Dnevnik je završen. Vašoj pozornosti preporučujem Zrcalo tjedna kolege Jurice Gudelja. Emisija na programu naše TV od 20 sati. Hvala vam na pozornosti i doviđenja, poštovani gledatelji.